Dobrodošli u Pozitivno. Muzej umjetnina u Dominikanskom samostanu u Starom gradu na Hvaru čuva mnoga vrijedna blaga. A što sve čuvaju zna naša Maja Zrnić. U muzeju Dominikanskog samostana Svetog Petra Mučenika u Starom gradu nalazi se nekoliko vrijednih umjetničkih djela. Nastala u doba renesanse i baroka, odražavaju visoku kulturnu razinu grada i otoka, koji je u to doba bio jedan od važnih središta u Dalmaciji. Ovo je slika, ja bih kazala, možda jedna od najvrijednijih starogrujskih umjetnina koju sigurno vrijedi vidjeti. To je slika Jacoba Robustija Tintoretta, jednog od najboljih venecijanskih slikara, majstora, znači tog vremena. Oltarna pala, oplakivanje Krista, vezana je za obitelj velikog hrvatskog pjesnika i hvarskog plemića Petra Hektorovića. U to doba, znači, u Starom gradu imamo Petra Hektorovića, jednog od najvažnijih osoba tih humanističkih krugova, i on zacijelo poznaje rad mletačkih slikara, možda se i osobno sreće sa slikarima, sa mletačkim slikarima, te možda i osobno naručuje ovu sliku. Mi iz ugovora znamo da je sliku naručila njegova unuka Julija. Znamo da je Petar Hektorović umro 1572. godine, te nažalost nikada nije vidio ovu sliku. Slika se dugo vremena nalazila u crkvi Svetog Petra Mučenika. Formiranjem muzeja Dominikanskog samostana, slika se iz crkve premješta u muzej. Slika je prepisana Tintoretu negdje krajem 60. godina, kada je Grgo Gamulin utvrdio da se radi zaista o ovom najvećem mletačkom slikaru. Zaključio je to prema izrazu i Kristovog lica i njegove aureole, te zatim položaja dijagonala na slici koji su tipični za Tintoretta. Vrlo vješto je popunjavao pejzaže, i to ne finim slikama, nego kao krokije, kao nekakvi nedovršeni crtež. Tako je, imamo istu situaciju i na ovoj slici gdje imamo ove dvije osobe koje idu sa brda Golgote prema dole i ova tri križa koja su bila stvari za razbojnike i za Isus. Među najvrijednijim umjetninama u zbirci starogradskog samostana izdvaja se i ovo drveno raspelo. Ovo je raspelo jednog od najboljih mletačkih drvorezbara, Giacoma Piacete. To točno znamo zato jer je on i potpisan na ovom raspelu, te je raspelo nastalo 1703. godine. Raspelo je izrađeno od šimšira, koji je poznat kao tvrdo drvo zahtjevno za obradu. Oblikovanje torza, koje je vrhunska izrade, te zatim ove perizome, koja je kao da je živa, stavlja Giacoma Piacetu u stvari i ovaj rad u jedan od njegovih najboljih radova. Osim ovog raspela imamo još dva raspela od Giacoma Piacete u Dalmaciji, i oba su u Kaštelima. Raspelo i oplakivanje Krista tematski su vezani uz Uskrs na Hvaru. Zapravo Uskrs i tradicija koju otok Hvar njeguje za vrijeme Uskrsa, i to nošenje križa i pjevanje korizmeno, stvari i pjevanje za križen, to zasigurno otočani i najviše nekako iščekuju i najviše bilježe. Ja bih rekla da je to vrhunac nekakvih kršćanskog blagdana, zapravo je, ali na otoku se posebno slavi. Danas je Stari grad turističko odredište otoka Hvara koje privlači goste svojom bogatom povješću i kulturom. Ima i dva muzeja. Osim muzeja Staroga grada, svakako vrijedi razgledati i zbirku Muzeja Dominikanskog samostana. Svaki hrvatski kraj ima svoje specifične ili možda malo drugačije običaje, pa je tako i za uskrsne dane. Priču nam donosi naša Matea Delija. Kulturno-umjetničko društvo Sveti Stipan iz Opuzena oživljava narodne običaje donjoneretvanskog kraja, nikad zaboravljene. Marljivo u svojim umjetničkim sekcijama pripremaju etno zbirku koju će Opuzencima predstaviti na blagdan Cvjetnice. Dva puta tjedno se skuplja sekcija rukotvorina, dakle i etnografije, pletu, dakle maslinove granđice. Osim toga, priključila je se likovno-kreativna sekcija koja radi na starinski način i boja, dakle jaja, i priprema sve one druge elemente koji su, dakle, vezane za korizmu.
Vještina pletenja grančica masline prenosi se s koljena na koljeno. Danas žene u zrelim godinama uče one najmlađe. U novo vrijeme, nove tehnologije i masovna proizvodnja kineskog uvoza i ne znam nije što, jednostavno su obezvrijednile to naše, te naše stare vještine. Nekada je Opuzen imao i pletarsku školu, tako da smo mi htjeli otrgnuti zaboravu sve ono što smo nekada znali. Iskreno, ovo je meni prvi put da ovako nešto radim. Do sad nisam, ali evo, ova je naša kreativna radionica učinila da žene nauče što nekad nisu znale ni radile. Tradicija se isprepleće sa modernim vještinama, jer u kreativnosti je sve dozvoljeno. Etno zbirka obogatit će se i nešto drukčijim rukotvorinama. Ali naravno od istih materijala i svega onog što nam je dostupno u prirodi. Tako da smo se pozabavili, ajmo tako reći, izradom vjenčića od lovorovog lista, od raznoraznih začina koji su nam dostupni, ruzmarina, kapule. Moja pokojna baka je rođena na Svetu Nedelju, ali inače ja sam nedavno izgubio jednog dragog člana obitelji, moju mamu. I ove žene su ujedno i moja support grupa, tako da kažem. Kroz zajedništvo se i tješimo i ne morate misliti na teške trenutke, tako da mogu reći da je ovo je vrijeme kad očekujemo i Kristovu muku i uskrsnuće. Za to vrijeme pripremaju se i prigodni napjevi. Oni pučkih izvora koji su se izvodili stoljećima umjetničkim društvima i crkvenom pjevanju, danas članovi KUD-a Sveti Stipan istražuju kako bi ih sačuvali od zaborava. Sad se sve osvježava. Evo, na primjer, ja sam moju majku nedavno zvala, šta je ono did moj pjeva? Skoro sam zaboravila. I onda meni majka na telefon pjeva, ja ću to sad zapisati i to ćemo ponovo oživiti. Korizmene pjesme izvodit će ženski vokali i muški pučki pjevači i bit će to spoj sakralnog zvuka s dodatkom folklorne umjetnosti. To je ono što je neodvojivo od naše tradicije je i crkveno, na primjer, pjevanje. I mi ćemo to, naravno, sad nezaobilazno je. Dakle, mi ćemo ga samo sad oplemeniti na jedan još dodatni način. Što Opuzencima nije teško, jer kad je duhovno pjevanje u pitanju, posebno korizmenih pjesama, mnogi imaju puno iskustva. Pa mi smo imali jako dobar župni zbor župe Svetog Stjepana koji je vodila naša časna sestra Marinela De Longa, pozdrav, i ovo je isto tako nekakav kontinuitet. Ženski pjevački sastav, one će izvesti tri korizmene pjesme. Izvešćemo Prosti moj Bože, izvešćemo jednu pjesmu Narode moj ljubljeni i izvešćemo pjesmu Tiha noce evo spusti. Dečki će također, nadamo se, pučki pjevači izvesti pjesmu O Mario Majko, slatki moj spokoj, u istinu puno to vježbamo. Kažu, sve ovo rade i pjevaju srcem s potpunim doživljajem ususret najvećem kršćanskom blagdanu. Naš gost je rektor Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu, Matija Pavlaković. Evo najprije, kada i kako je osnovano sjemenište? Sjemenište u našoj Zagrebačkoj nadbiskupiji svoje prve povijesne korake nekako čini početkom 20. stoljeća. 1920. godine nastaje interdijecezanska škola koja je smještena na području Stare Vlaške ulice gdje su današnji prostori Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Nakon toga se seli na Kaptol 29 i zbog sve većeg interesa za područje školovanja kasnije, dakle u gimnaziji, dolazi do problema sa prostorom i tadašnji zagrebački nadbiskup Antun Bauer prodaje dio vinograda koji se nalaze na području Zagrebačke Šalate i tu počinje gradnja ovog velebnog kompleksa na otprilike 60.000 kvadrata zatvorenog prostora. Tu zagrebačkome nadbiskupu uskače u pomoć biskup đakovački Antun Akšamović
i njih dvojica zajedno 1931. završavaju izgradnju ovog velebnog prostora kojega mi volimo zvati Grad na gori. Ulaskom partizana u grad Zagreb, dakle, ovi prostori bivaju konfiscirani, doduše ne svi, i do 1992. godine u ovim prostorima u kojima se mi nalazimo biva vojna bolnica. Inače, u Sjemeništu, dakle, bivaju sjemeništarci, dakle, njih 400, 500, 600 u tim godinama 20. stoljeća, jer Bauer je u biti ovo mislio kao jedan centar za duhovna zvanja, dakle, na svom govornom području crkve u Hrvata, dakle, ajmo reći od Maribora do Zemuna. Predstavite Sjemenište danas i tko ga pohađa? Danas naše Sjemenište broji 15 sjemeništaraca i nas dvojica odgojitelja koji se brinemo za naše sjemeništarce. Šestorica su kandidati iz Zagrebačke nadbiskupije, trojica su kandidati Zadarske nadbiskupije, dvojica iz Đakovačko-Osječke nadbiskupije, imamo jednoga kandidata iz Mostarsko-Duvanjske biskupije, jednoga kandidata iz Bjelovarsko-Križevačke biskupije, te dvojicu kandidata iz Sisačke biskupije. Uz, dakle, 15-oricu sjemeništaraca, za njih se brinu 4 djelatnice i imamo nekoliko vanjskih suradnika, profesora glazbe, psihologa, časne sestre Uršulinke nam pomažu također u odgoju naših mladića i imamo instruktore koji pomažu sjemeništarcima u svladavanju gimnazijskog gradiva. Jesu li se promijenila očekivanja sjemeništaraca u odnosu na neke prijašnje generacije? Pa sigurno da sjemeništarci koji su danas u našem sjemeništu su djeca svoga vremena, djeca koja su izrazito kompjuterski i tehnički pismena, za razliku od onih perioda kada nismo imali mobitel i sva pomagala toga tipa uz nas. Tako da i pristup je svakako drugačiji, dakle, puno, budući da je manja zajednica, pristup je osobniji, radimo sa svakim kandidatom ponaosob, tu je puno razgovora i živimo u biti kao obitelj. Tako da ja uvijek volim reći da u biti o svakome sjemeništarcu znamo njegov dobar DNK i možda ga čak i bolje upoznamo kroz ove 4 godine nego što ih upoznaju njihovi roditelji, jer ipak od 12 mjeseci sjemeništarci 10 mjeseci žive u ovim prostorima, jednom mjesečno idu kući, najčešće zadnji vikend u mjesecu, uz naravno redovite božićne i uskršnje praznike te ljetne školske praznike. Tako da, eto, uz osobni pristup i uz puno razgovora, uz puno strpljenja, jer sjemeništarci uvijek ne slušaju, ali uvijek gledaju i tu su, svakako je svećenički primjer nekako jako bitan i za rast njihove osobne vjere i za na koncu konca odluku prema svome životnome pozivu, jer je činjenica da ovdje u Sjemeništu je neki odgoj za duhovno zvanje iz daljega. Tu govorimo prije svega o jednoj duhovnoj intuiciji s kojom mladi čovjek, mladi dječak, ajmo to tako reći, dolazi ovdje. I on kroz 4 godine ovdje se odlučuje da li bi išao putem svećeništva ili ići će prema obiteljskome životu. Ja uvijek kažem da molimo za sjemeništarce da budu dobri ljudi, dobri kršćani, ne, i vjernici, a ako Bog da, i dobri svećenici. Vi ste zaduženi za pastoral duhovnih zvanja, posebice za osnovnoškolce i ministrante. Evo, kakva je tu situacija, ima li novih zvanja? Pa svakako da je prije pandemije koronavirusa i prije potresa dolazak ovdje u Šalacko sjemenište ministranata bio puno veći nego što je to sada. Budući da se prostori Šalackoga kompleksa još uvijek obnavljaju, mi smo sada u povjerenstvu odlučili da nam ovdje dolaze isključivo sedmaši i osmaši koji prolaze kod nas vikend u Sjemeništu. To je takozvani princip otvorenih vrata Sjemeništa, gdje dječaci dolaze ovdje, vide kako mi živimo, prijateljuju sa našim sjemeništarcima, dakle, vode isti život za jedan vikend kao i sjemeništarci i nakon toga posjećuju još možda koji vikend ako im je ovdje bilo lijepo
i dakle na temelju toga donose odluku da li bi možda sjemenište i gimnazija bila jedna mogućnost njihovog srednjoškolskog obrazovanja. Drugi bazen, dakle, iz kojega dobivamo najčešće nove kandidate su dekanatski susreti ministranata koje organiziram u Zagrebačkoj nadbiskupiji već 8. godinu. Tu je napravljen jedan dobar temelj svih mojih predčasnika koji su bavili se ministrantima kroz, dakle, modernu povijest naše Zagrebačke nadbiskupije. I, dakle, to nam je naravno najbitniji sadržaj kojim mi privlačimo nove kandidate u sjemenište uz medijski sadržaj, jer smo prisutni na svim mrežama za mlade od Facebooka, Instagrama, TikToka. Imamo svoju internet stranicu i u globalu većina kandidata koja nam dolazi, dolazi saznajući za nas putem medija. Vi ste uz ovo i duhovnik nadbiskupske klasične gimnazije. S kakvim vam problemima djeca dolaze i kako to rješavate? Pa mladi ovdje dolaze iz različitih strana grada Zagreba i njegove okolice. Većinom su to djeca koja su vezana uz svoje župne zajednice, ali isto tako ima i djece koji traže još Boga i roditelji ih zapravo upisuju našu katoličku gimnaziju da bi profesorski gremi zajedno sa nama svećenicima koji u gimnaziji djelujemo im pokušao tog istog Boga približiti. Problemi s kojima se ta djeca susreću su problemi današnjice. Dakle, od problema u izgledu, jer dakle, Facebook, Instagram, TikTok daju vam određene manire kako bi savršena žena trebala izgledati ili muškarac. Oni su naravno u pubertetu, još uvijek se razvijaju pa vide koji je to disbalans između onoga što oni jesu i onoga što svijet od njih očekuje. Tu je također i strah od budućnosti. Puno je, dakle, utjecala korona na tu djecu, pogotovo zato jer su 6., 7., 8., 5. razred išli online nastavom i onda naravno imaju dosta loše predznanje, dolaze u gimnaziju, program je vrlo težak, pa je tu i jedna strepnja da li će oni uspjeti svladati program ili neće. Vrlo su nesigurni u sebe. S druge strane, dakle, oni žele učiti i moliti, tako da imamo različite duhovne programe u našoj školi i kroz razgovore s duhovnicima, euharistijska klanjanja, duhovne obnove za svaki razred. Tako da sve to nekako pospješuje da izbalansiramo njihova očekivanja sa očekivanjima svijeta, da im damo jednu snagu i jakost za budućnost koja ih očekuje. Danas nam se često kroz medije želi nametnuti kako ljude vjera ne zanima, posebno mlade. Evo, što biste vi rekli kakva je situacija? Ja nemam takav dojam. Naravno da mediji uvijek nekako idu na tu stranu da vjera u Hrvatskoj tone, da je sve crno i tako, ali ako gledamo susrete koju imaju moja subraća na Svetom Duhu, na Jarunu, u dakle, različitim župama grada Zagreba, na koncu konca, dakle, i u pastoralu zvanja, onda vidimo da mladi su željni Boga, da traže Boga. To najbolje pokazuju hodočašća mladih Zagrebačke nadbiskupije na Mariju Bistricu, različiti križni putevi koji se kroz ovo korizmeno vrijeme događaju na različitim stranama naše domovine. Tako da ja ne bih rekao da je vjera mladih u krizi, nego mladi su tražitelji i na temelju osobnog iskustva kojeg vide i dobrog primjera dobrih svećenika koji rade sa mladima, oduševljavaju se i idu za svojim gospodinom. Zanima me i nešto malo o vama. Kako ste vi odlučili postati svećenik? Ja sam završio osnovnu školu i gimnaziju u Karlovcu. Bavio sam se rukometom, bio sam kadetski i juniorski reprezentativac države. Nakon toga sam upisao Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Zagrebu sa željom da budem vjeroučitelj. Nakon 2 godine studija nekako se iskristalizirala ta moja neka dječačka želja. Budući da sam uvijek bio vezan uz crkvu i u obitelji imam dakle, svećenike koji su bili, nažalost sada su pokojni. I evo, gledajući taj dobar primjer u mojoj obitelji, gledajući
moga župnika, graditelja nacionalnog svetišta u Karlovcu Dubovcu. Nekako prateći moju baku koja je izmolila moje duhovno zvanje, odlučio sam se da nakon 2 godine studija krenem put bogoslovije. I evo malo po malo, dakle, kroz različite službe u našoj crkvi Zagrebačkoj došao i do ove odgojiteljske. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala i vama na pozivu i želim vam sve dobro. On se s bojama i kistovima druži svaki dan, a kada se u igru uključe i papiri, nastaju jedinstvene slike. A sve ostalo zna naš Martin Lukavečki. Crkva Presvetog Trojstva s kapucinskim samostanom u središtu Varaždina, prepoznatljiva po drvenom zvoniku, župna je crkva Svetog Vida. Zajedništvo se u najvećoj župi Varaždinske biskupije osjeća na misnom slavlju, ali i drugdje. Izložba slika postavljena u oči Uskrsa lijepo je posjećena, ističe gvardijani župnik fra Dejan Lecić. Neki dan baš sam svjedočio kad usred dana, znači dok nema mise ili nečega, došlo je 2 ljudi sa djecom malo pogledati, prošli su, vidjeli su, izložba je poučna, jer prati evo sad ova korizmena, znači od čiste srijede sve do svetkovine duhova. Imali smo jednako tako, znači od prve nedjelje do Šašća, pa sve do krštenja Gospodinovog, isto su bili prikazi iz Isusova života. Autor slika je fra Drago Vrhovac. U osnovnoj školi otkrili su njegovu sklonost crtanju. Pohađao je likovne radionice, radovi su mu bili zapaženi, pa su ga nagovarali i da upiše likovnu akademiju. Ja sam da rekao, ja mogu raditi i u samostanu, kad budem svećenik. Mogu i tamo stvarati. Tako to se u istinu evo i dogodilo. Rođen je u Busovači u središnjoj Bosni. Svećeničku službu počinje u Varaždinu gdje je od 1983. do 1989. Tu sam bio mlad svećenik, započeo svoju službu svećeničku. Tu sam isto radio, počeo neke, evo vidjeli ste tu par plakata, oni dječak sa šeširom. To mi je prva baš ta slikica, poziv na vjeronauk. I onda tako dalje. Službovao je i u drugim mjestima i biskupijama, no nakon 4 desetljeća vratio se u Varaždin. Pa ja uistinu i kao svećenik u prvom redu sam pozvan i postan da navještam riječ Božju. Pa sam onda htio na taj način, dakle, da kroz sliku i kroz riječ iz Evanđelja i Svetog pisma, iz Biblije, iz Starog i Novog Zavjeta, da približim vjernicima. Tako da oni lakše razumiju kada vide poruku iz Evanđelja i poziv i vide sliku. To se istino i pokazalo dobro. Dakle, kratko i jasno, ne treba puno govora. Mislim da je to najvažnije. Vrijeme slikanja, rana zora. Stvara olovkom, flomasterom, pastelom. To mu je, kaže, najjednostavnije i najbrže. Način je da to bude žive boje, što ljudi vole da to donesem, da nacrtam i da približim svakom čovjeku. Slike ne uokviruje iz praktičnih razloga. Da može svaki čovjek kupiti dijete, vidim puno puta, aha, vidi pastele, pa mama pastele, pa ili ono, ajde, pa uči ja pastele, tako da je to zgodno. Pripremim sve slike, šta znam, za par dana, ali za 15-20 minuta, dakle, stavim izložbu, tako da je ona spremna. A i kad poslije pospremam, ja sam za 15-20 minuta sam pospremio izložbu. Dakle, u kutu, nikome na putu, a svakome je dakle dostupno. Neka su djela posebno dotaknula posjetitelje. Vidim da su i pustili čak i suzu, jer ih je dirnula neka ta priča sa te slike koju je prošao u svom životu. I kad to vidim, onda mi je stvarno drago, znači da je cjelokupna izložba uspjela, znači da je pobudila kod ljudi prvo, dakle, u sebi radost i vjeru i nadu i tako dalje, da onda evo to u nama svima živi, ta, dakle, vjera i nada uskrsnuće, da ima nešto dalje. Omiljeni varaždinski fratar priprema 2 nove izložbe, Duhovne želje i poruke svetaca i izložbu krunice Blažene Djevice Marije. Uz to što je hram duhovnosti, kapucinski samostan postoje umjetnička galerija. Sada odlazimo u ugašeno rudarsko središte Dalmatinske zagore u Siverić, a priču nam donosi naš Branko Dobrota i njegova ekipa.
Na području planine Promine seljaci su za vlastite potrebe od davnina kopali površinske naslage kamenog ugljena, ali je značajnija eksploatacija započeta krajem 18. stoljeća kada se ugljen odvozio u Skradi i nadalje brodovima u Rijeku i Trst. Danas Siverić sa napuštenim starim rudnicima ima potencijal za uređenje te zaslužuje zaštitu kulturnog dobra i izgradnju muzeja rudarstva. Ipak, tragovi ratnog užasa vode nas do nekadašnjeg seoskog kina. U ratu je sve uništeno. Ovo je dom kulture koji je preko 500 kvadrata, jedan od rijetkih u Dalmaciji, možda jedini ovakvog tipa. I kino. I kino je bilo. Međutim, to je sve uništeno sad. Čak su privatnike to treba odnijeti, pa sam ja uspio dobiti papire od čovjeka koji je to radio, te papire, da je državna imovina, opće narodna imovina. Ima li neki film danas? Ima film Tuga, žalost, bijeda i nevolja. Življenja u Siveriću. Ovaj sistem rudnika bio je velik, značajan. Tu je se nalazilo što u vremenu rada rudnika? Ovdje su bili meštri. Tu je bilo preko 150 meštara unutra je bilo. Za sve, znači za sve popravke, za sve živo što je trebalo. Jer je bilo 50. godina bilo preko 2000 radnika u rudniku. Tako da jednostavno nije trebalo nigdje ići za popravke, za bilo šta. Sve je tu bilo jedno mjesto. Dolazili su ljudi, stručnjaci iz cijele Europe? Da, dolazili su svaotkud i šta god je trebalo, tu se moglo napraviti. U onom trenutku kad je trebalo za rudnik, da bi on funkcionirao u onom obimu kakav je treba tada. Danas je rudnik nedostupan i zapušten, jel? Zapušten, to je sve zaraslo, to je jednostavno, niko nije održava. Čak ne znam, nakon rata ovdje nije bilo mina, ovdje su obitavali ovih četnici i ljudi koji su zauzeli mjesto. Međutim, kako smo mi otišli u jednom trenutku, tako si oni, nisu uspjeli staviti ništa, ali ipak nikad to nije toliko sigurno. Zanima me tvoja priča vezana za razminiranje. To je jedna velika opasnost, većim dijelom u Hrvatskoj riješena. Ti si dobar dio svog života dao upravo za tu priču. Pa, istina, ali to je bilo sasvim slučajno. Ja sam pozvan u Crveni križ Drniša 1998. i žena me zamolila da li bi mogao ići na edukaciju, na nekakav seminar u Zagreb za instruktora za edukaciju opasnosti od mina. I nisam ja ni znao da će ta priča se razvijati, traje do danas puni 26 godina. Ja uopće nisam znao. Međutim, ja sam toliko se uhvatio toga jer sam vidio da spašavam ljudske živote. Naš domaćin estradni je pjevač, iskusni humanitarac i društveni aktivist iz Siverića. Više puta je organizirao donacije krevetnine za kninsku bolnicu Hrvatski ponos, a u suradnji s vodstvom ustanove planira i nove akcije. Joško se nažalost osobno uvjerio u visoku stručnost kninskih liječnika, ali i u neugodnu stranu bolničkog liječenja, kad nedostaje osnovne opreme poput jastuka, jastučnica pa čak i zastora, da bi se pacijenti zaštitili od prevelike vrućine. Član sam Hrvatske glazbe Nun je više od 40 godina. Otpiva sam za rak i za potrebite preko 400 puta u bivšoj državi u Hrvatskoj. Tako da jednostavno to mi je, ako su poroci lovi glazba, onda sam ja sretan čovjek. Himnu za 90 godina nogometnog kluba Rudar napisao je Joško, a ljubav prema Siveriću potvrđuje njegova odlična suradnja sa mjesnim župnikom. Siverić je jedno prekrasno mjesto, župa relativno mala, ljudi dobri. Ljudi su koji vole Boga, vole bližnjega, vole ovaj kraj, vole domovinu. Znači, što je evo nekako specifično za sve ljude inače ovoga kraja, privrženi su, odani su, gostoljubljivi su. Propatili su. Dosta, ali to mi se čini da je ojačalo ljude i na neki način žrtvu su podnosili iz ljubavi, a to uvijek izgrađuje, nikad ne razgrađuje, nego nekako uvijek iznese na dobro. Pitali ste me gdje se nalazimo. Na 420 metara nadmorske visine, na istočnim padinama planine Promine. Blizu je Drniš, blizu je Knin. Sve je blizu, sve je na ruci, sve je super. Kako se živi danas u Siveriću? A kad bi nešto rekao u negativnom smislu, ne bi valjalo, jer sam fetivi Siverčanac. Međutim, onaj koji želi živjeti ovdje, taj živi. Ja sam proveo 20 godina po gradovima Splita, Zagreba, Šibenika, ali sam se vratio ovdje i mislim da odavde nigdje više, sam ogrančan. A bili ste pa ste vidjeli. Moglo bi se pod Prominom organizirati turizam, jer sve je tako blizu. I planina, i rijeke Krka i Čikola, blizu je i more. Ali bi to netko trebao planski pokrenuti i ishoditi sredstva Europske unije, jer rudarska povijest i prostor Siverića istinski je hrvatski skriveni biser. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Nemoj se bojati krenuti iz početka, jer ovoga puta ne krećeš od nule, nego krećeš od iskustva.
A vi i dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.